Sa porukom da se nikad ne zaboravi, 11. konvoj mladih Bošnjaka doputovao je u Srebrenicu. U ukupno 6 autobusa koji su krenuli ispred Zagrebačke džamije, stiglo je 270 mladih i njihovih prijatelja iz Dubrovnika, Splita, Zagreba i Zagrebačke županije. Odmah po dolasku mladi su posjetili memorijalni kompleks Veljaci u Bratuncu. Odali su počast žrtvama genocida. Ne smijemo dopustiti da se zaboravi istina. To nam je zajednički zavjet. Mi smo zaboravili najveći genocid povijesti od Drugog svjetskog rata do ovamo. I kao što reče Mustafa, profesor dr. Hasanović, velika odgovornost je tu u međunarodnoj zajednici. Velika odgovornost. Ja ne znam da li će se to ikad moći oprati i saprati ta odgovornost. Tokom boravka u Srebrenici mladi će posjetiti novo otvoreni muzej. Svi iz konvoja se nadaju da će se u budućnosti širiti ljubav i tolerancija. Cilj nam je da dovedemo mlade ljude, da posjeti ovaj dio, ovaj prostor, da vide što se to desilo jednostavno iz prve ruke i da mogu donijeti neke realne zaključke, da u svom okruženju šire jednu ideju koju mi želimo uvijek promovirati, da se nikada, nigdje i nikome tako nešto ne desi. Konvoj nije samo okupio mlade ljude, već ljude koji žele poslati poruku mira. Želimo dati podršku ovom narodu koji je toliko toga propatio i žao nam je što se ovo događa, toliko toga smo čuli o ovome i zapravo smo htjeli doći to vidjeti uživo. Po prvi put nam se ukazala prilika da posjetimo ovo mjesto konačno, da vidimo tu strahotu koja se dogodila. Mogu reći da osjećam jedno duboko suosjećanje prema svim žrtvama koje su to doživjeli i proživjeli. Na mladima svijet ostaje, pa zato Srebrenica ima dobru saradnju sa gradom Zagrebom. Ovo je ono što, evo hajde kažemo, tradicionalno se događa svake godine od 2006. do danas i ovo dakle nosi jasnu poruku da se nikad ne ponovi Srebrenica. Ove godine konvoju su se prvi put pridružili mladi iz Stranke rada i solidarnosti Milana Bandića, mladi Hrvatske seljačke stranke i Socijaldemokratske partije Hrvatske te grupa studenata sa hrvatskih studija.